emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. I s ovime dolazimo do točno 9 sati ujutro i do još jedne emisije Gost dana. Ovog puta u potpunoj kreativnosti, u jednoj jako lijepoj umjetnosti i u društvu poznatog našeg Karlovčanina Alfreda Krupe. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Jesmo se odmorili, jesmo se naspavali, znam jesmo, da čekate, da vas čeka nakon ove emisije i posao još u školi, ali smo se mi okupili danas ovdje da malo popričamo o slikarstvu. Pa gdje je započela vaša priča, odnosno kako ste znali da će to biti to čime ćete se baviti? Da, ovo je jako lijepo pitanje. Biti počelo je sa mojim rođenjem. Samo ja to nisam znao do tamo negdje do moje srednje škole. Kažem s rođenjem zato što sam rođen u kući jednog umjetnika ovoga, kojeg svi znamo, i mog imenjaka i mog mentora. I onda sam svaki dan bio u toj atmosferi, gledao sam ljude koji dolaze, gledao sam njega, znate, onda upijate te, ovoga, tu cijelu atmosferu, te milije i ti mirisi boja, terpentina. Znate, to tak, te su godine vrlo bitne, formativne, onda to uđe negdje u vas. I sad, kad dođete u pubertet, onda neće da se zgubite, nego počnete se tražiti, jel? Mm-hmm. I ovoga... I nekom trenutku sam došla mi, kako bi rekao, svijest, uh-huh, da bi to bilo to. I ovoga, kako sam išao tada u školu u Zagreb, jednu potpuno drugu, to je bio za mene ovak jedan dosta težak moment, kad shvatiš da si na nekom krivom mjestu, da bi trebao biti negdje potpuno drugdje. Ovoga, i onda sam ja ipak upisao Akademiju likovne umjetnosti 91. godine, te ratne, i eto tako, kreneš na Akademiju i... tu poznaš druge ljude koji su to miljeju i onda shvatiš da nekako, kako bi rekao, da cijela ti se perspektiva promijeni. Mm-hmm. Meni omak, znate, kad počneš raditi ono što voliš i što jesi, ti se izmijeniš kao osoba. I eto, ja sam se nastavio dalje baviti s tim i nakon akademije, sad već oko 22 godine od moje diplome, dok eto ima kolega, sad to mogu reći, koji više se s tim ne bave, jer je teško biti umjetnika, to ćemo možda kasnije spomenuti. Uh-huh. A koja vam je crtačka tehnika najdraža i kojom tehnikom crtate? Da, ja kao akademski slikar smatram i moram poznavati većinu tehnika, barem ovih klasičnih. Uh-huh. Međutim, upravo zbog te nekakve predispozicije rođenjem u Karlovcu, koji je grad znači na četiri rijeke i kao što sam rekao, znači unog svog djeda koji je bio naš ovoga poznati akvarelista, i ja sam se nekako od početka usmjerio na te vodene tehnike, kako crtačke, tako i slikarske. Uh-huh. I eto, tako, to mi je ostala nekako glavna preokupacija, iako ne jedina, moram reći. Uh-huh. Gdje hvatate inspiraciju? Postoji li neko posebno mjesto u našem gradu? Pa, znate što, teško mi reći, ja uvijek hvatam inspiraciju, jer dobivam je iz svog neposrednog okruženja. Uh-huh. Ja sam ovoga, baš tako sve volim razmišljati, osoba koja može osjetiti ovoga promjene u okolini. I naš grad je, usprkos svemu, još uvijek živopisan. Pogotovo u jeseni, proljeće i zimi, jel? Tako da ja sam do onih umjetnika koji ne mogu ostati na to imun. Da to ne registriram i da to ne prenesem na neki svoj rad. Tako da mogu reći da je Karlovac, ako govorimo o pejzažu i vedutama, uvijek moj glavni ovoga nekako motiv. Iako se ja, znate što, ja to moram naglasiti, ne biti turistički radnik i slika slikice ovoga lijepe, znate, plavo nebo, bistra voda, mm-hmm, nego svoj nekakvu viziju, osjećaj kroz poznati motiv prikazati. Znači, i ono što je dobro za promatrača, znači da može prepoznat nešto što ja radim i da mogu sebe izraziti neki svoj autentični ovoga doživljaj. Mm-hmm. Znate kako je, su Picasso i svi ovi veliki umjetnici uvijek imali nekakav predmet ili nešto što su nacrtali da obilježi njihovu sliku, ili imate vi nešto što slikate baš na svakoj? Nešto sitno što dodate? Ne, možda imam, ja sad, ali ne znam. Ja evo, kad sam bio znači, u Japanu i kad sam se vratio, dao sam da mi se napravi jedan u Šangaju pečat Five Dragons, 5 zmajeva, mm-hmm, koji ima moj potpis na latinici i na tom starom pečatnom pismu, i sad ja njega obično stavljam. Znači, on služi kao dodatak potpisu ili sam potpis, može, bez, uh-huh, bez moje ovoga, uh-huh, eto. Uh-huh. Ima li nešto što baš volite slikati, neki određeni motiv? Pa, znate što, ima nekoliko ovoga, volim raditi portrete, i to psihološke portrete, to radim od uvijek, od samog početka. To je jedna stvar koju radim i po narudžbi i ono baš za svoj gušt. Ako za moj gušt, onda radim osobe s koje volim i koje poznajem, i onda to mi najviše paše. Uh-huh. Volim aktore raditi, to moram reći, što smatram da bi trebao svaki umjetnik imati u sebi, barem nekom trenutku svog stvaralaštva.
I to sam izložio sad na ovoj izložbi, pa ćemo to malo kasnije spomenuti. Ovoga, i ta priroda. Zato što sam ja ovako, tak, evo, možda tog profil umjetnik još uvijek klasičnoga. U vrijeme nekako suvremene umjetnosti koja odbacuje na te sve ovoga što je prepoznatljivo, što je figurativno, ja uvijek nekako ostanem ipak vezan malo za te motiv. Mm-hmm. Sami ste nametnuli na početku ovog našeg intervjua danas ujutro stavku koliko je teško biti umjetnik danas. Pa znate što, poznato je da umjetnik nikad baš nije bilo previše lako. To jest, ja vjerujem da je trenutku postane lako kad dođete do neke stupnje afirmacije i kada možete prihodovati od tog svog rada. Međutim, danas je teško biti umjetnik jer ništa nije usmjereno na poticanje te umjetnosti. Od nekako društva miljeja do zakona koji postoje, znači ništa nije to što bi reguliralo tu situaciju. Mi školimo kadrove, mislim da imamo 5 akademija u Hrvatskoj, što je jako puno ovoga, a tržište koje bi to progutalo, da kažem, ne postoji, ili je minimalno, i onda je tu jako, jako teško. I pogotovo što sam i živimo u toj nekoj postmodernoj, kad definicija što je to umjetnost je vrlo diskutabilna, o tome se vodi razgovor, što bi to bilo uopće umjetnost, jel? Mm-hmm. Pogotovo nakon što je došla fotografija i film koji puno vjernije prikazuje svijet nego što je to likovna umjetnost, pa se ta dimenzija zgubila bila, jel? I onda ovoga, imate taj moment da je jednostavno teško se afirmirati u situaciji malo tržišta, velikog broja ljudi koji se, rećemo, bave s nečim, kako akademski, tako i amatera, ovoga, gdje nemate, recimo, situaciju kao što bi trebalo biti da postoje, po mom mišljenju, nekakav status zaslužnog umjetnika, gdje bi, to još puno govorim, pa ću reći ovom prigodom, gdje bi trebalo nakon određene dobi, kad umjetnik ostvari nekakav rezime, pogotovo za Republiku Hrvatsku i inozemstvu, da ima neki mjesečni prihod, sigurno da može se posjetiti u svom radu. Znači, ne mora kao ja raditi u školi ili se baviti, ne znam, prodavanje na štandovima, na tržnicama. To bi, recimo, bilo jedna situacija olakšanja, ali općenito teško je. Evo, samo prije kraja ovog prvog dijela emisije, prva vaša samostalna izložba bila je humanitarnog karaktera. Je. O čemu se radi i kada je bila? Da, to je bilo 1.7.1992. godine, ja sam prije toga bio, znači, kao dragovoljac u Hrvatskoj vojsci, onda sam se vratio na akademiju, mislim, ja sam bio jedin u svojoj klasi na toj godini koji je bio u Hrvatskoj vojsci, i već sam do tada stvorio određeni broj radova, i kad sam gledao što se dešava, došla je, evo, ta ideja da bi trebalo tu moju prvu izložbu napraviti smislenijom, znači da ima nekako više dimenzije, ne samo moja promocija, nego i da napravim za nešto za nekog drugoga. I tako 1.7.1992. godine u Zornom domu je otvorena ta moja prva samostalna izložba za pomoć djeci poginulih branitelja, i tu se jako puno prodalo, i mi smo te novce uručili Ministarstvu ovoga obrane. Ja još uvijek danas čuvam tu zahvalnicu koja je, evo, ta sam imao 21 godinu, pa eto, to je jedna situacija koju volim lako spomenuti. Hvala što ste me pitali. Ja, molim, idemo na kratku pauzu, pa ćemo mi još puno toga iznijeti lijepoga o vama. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Za ovu lijepu, romantičnu, došli smo do drugog dijela emisije Gost dana. S nama ovog jutra je naš akademski slikar Alfred Krupa. Dobro jutro vam želim još jedan put. Dobro jutro vam. U Zorin domu 14. veljače, na dan na koji slavimo ljubav, otvorili ste jednu izložbu koja je trajala, odnosno bila je postavljena tamo sve do jučer. Pa evo, što nam imate reći za samu izložbu, s obzirom da ste to napravili, odnosno da vam se pridružio i dizajner gospodin Igor Dobranić. Tako je. Pa evo, prvo ću reći nešto samo događaju. Ja sam imao dosta izložbi i mogu reći da su moje izložbe bile uvijek fino posjećene, međutim ovo je bilo zbilja jedan ovako iznimno ugodan događaj gdje je Zoran Dom bio doslovno fizički prepun. Vi niste mogli hodati koliko je to bilo ovoga ljude, i što mi je jako drago jer je bilo sve tako jednom ugodnom, baš prigodnom ozračju neke ljubavi, romantike i svega toga nježnoga, i taj koncert Jelen Radan se izuzetno dobro uklopio u tu večer. Uh-huh. A što se tiče same izložbe, ona je specifična zato što sada smo po prvi puta prikazali spoj tog jednog modernog slikarstva tušem, što je moja specijalnost već zadnjih nekoliko godina, i onoga što je sad za ovu godinu pripremio Igor Dobranić, naš poznati dizajner. To jest, izložba ima tri dijela. Jedan dio je izložbe samostalni, znači moji radovi, znači nevezano za njegov rad. Drugo su, znači, moji prijedlozi za otiske, printove na njegovim haljinama. I
Treći dio su nekoliko tih njegovih haljina i fotografija drugih radova, znači koje je za ovu godinu pripremio. Tako da je se to pokazalo kao dosta dobra stvar i ljudi su vrlo lijepo ovoga to prihvatili. I moram reći što je neobično za Karlovac, da je nakon otvorenja dolazilo jako puno ljudi, jer obično nam dođe svi na otvorenje, pa onda vrlo malo neko dođe. Evo, čuo sam bar tako, mi kaže Žrnoma da je bilo neko stotan ljudi u ti dva tjedna nakon otvorenja. Uh-huh, čini mi se ovo na prvu kao jedan neobičan spoj slikarstva i mode. Pa znate šta, modni dizajn je dio primijenjene umjetnosti i kao takav je malo ograničen definiran, jer mora pratiti tržište, mora na neki način, dizajner ne može dati uvijek apsolutnu slobodu ako želi nešto prodati. Mm-hmm. Jer ti moraš, znači, ipak ukus kupaca pratiti i ovoga, to poštovati. Ja kao slikar se bavim čistom umjetnošću, znači likovnom, i mogu se dozvoliti potpunu slobodu. I Igor je to biti predložio, on, prije već par godina, da to mi napravimo, jer on prati moj rad već dosta dugo, ja isto njega izuzetno cijenim, i iz nekog razloga to se uvijek, znate, odgađalo, budemo, i ja to, prošle godine smo se nekako našli i to smo napravili, i oni koji su vidjeli kažu da je to jako dobro. Uh-huh. Koje motive na haljinama? Pa to su, s obzirom da je to kolekcija proljeća ljeto za ovu godinu, on je tijelo to bude sve nešto u dalekom istočnom stilu, zato je izabrao te radove, i to su većinom neki motivi bambusa. Uh-huh. Eto, tako nešto, to su materijali prozračni, ovoga, kombinacija crnoga i bijeloga, eto, fino. Ostatak samostalnih vaših radova, što ste izložili u Zorin domu? Pa izložio sam, eto, ono što sam malo prigovorio u dva dijela, to su prvenstveno pejzaže i vedute kao jedan dio. Od tih radova nešto je bilo izloženo u Zagrebu i Sarajevu na mojim samostalnim izložbama, a nešto i u monografiji koja je izašla 2014. godine, na kojoj sam govorio ovdje prije 3 godine, kad sam bio u emisiji. A nešto su i aktovi ovoga, što su se, kao što sam isto rekao, povremeno se tim bavim, tako da sam pokušao složiti nekakvu ovoga situaciju da bude interesantna i likovnoj kritici i običnom građaninu. Uh-huh. Imate li možda informaciju koja je slika ili možda nešto što se ticalo ovog spoja mode i slikarstva? Što je najviše nekako se građanima našima dopalo koji su došli vidjeti? Pa najviše se dopalo biti jedan moj crtež koji nema veze sa tim spojem mode. Ovoga, to je taj stojeći akt, jedan ovoga lavirani tuš i tu sam imao ponuda za otkup, ali sam odlučio da ga neću prodavati, bar ne po nekoj cijeni koja nije zadovoljavajuća. Neka stoji. Okay, dobro. Jeste li razmišljali možda još o kakvim spojevima slikarstva? Da nije moda, da je nešto drugo? Pa znate šta, ja uvijek nešto kombiniram ovoga. Ja se povremeno bavim i sa, ne bih to rekao konceptualnu umjetnošću, ali s nekim ovoga iskorakom u nekakvu prostornu ili temporalnu, znači privremenu umjetnost. Tako sam imao prije nekog godina petominutnu predizložbu gdje sam napravio jedan interaktivni crtež na jednom papiru, kartonu koji reflektira promatrača, jel? Pa sam ovoga, mm-hmm. i tamo sam napravio jedan pogled prema Velebitu, isto tako jednostavno s tim tušem, i tio sam ovoga, znači, poručiti da niko nema, s obzirom da svi se vidimo neki odraz u tom papiru, jel? Ali to nije ogledalo, nego to je mutan odraz. Da mi svi imamo nekako biti mutan pogled na svijet. Niko nema kristalnu sliku u stvarnosti, jel? Nego svaki vidi neku svoju ovoga priču i smatra da je to istina, jel? To je tako jedan iskorak iz ovog mog običajnog rada, i to sam izložio sljedeće godine na onome festivalu street arta Cest is the Best, koji je bio izložen na Trgu Bana Jelčića, i to isto bilo lijepo popraćeno, međutim neko ga uništio bio, kako tamo je. To stoji preko noći ovoga, tako da je to bio stvarno primjeni rad. Eto, i to je to. Postoji li možda neko mjesto na kojem bi baš htjeli izložiti svoje radove? Na kojem još niste izlagali? Da, ima puno mjesta. Hoćete barem neke reći? Pa čujte, svaki umjetnik ima želje izložiti u Europi, sigurno u Louvre, gdje sam inače imao jednu fotografiju svoju izloženu prije 2 godine. Fotografiju se bavim tu i tamo ovoga već nekoliko godina. U biti bavim se od svoje srednje škole, kad sam eksperimentirao s nekim ovim fotografijama. Znači, u Lourdes bi volio izlagati svoje slike, volio bi izlagati u MoMA, znači Museum of Modern Art u New Yorku, jel? Znači, to su te nekakvi vrlo prestižni muzeji gdje sama činjenica da izlažete već vas afirmira. Da niko ništa to mi nije rekao, to je to, jel? Mm-hmm. To bi bilo neka želja za budućnost. Ima li naznaka? Ima. Dobro, onda možemo na još jednu kratku pauzu, vraćamo se brzo. Trend Radio. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz.
I evo nas natrag u emisiji Gost dana ovog jutra uz Alfreda Krupu, našeg znamenitog slikara. Koji su planovi za 2017? Početak godine, sjajna ova izložba u Zorindomu, nastavak? Pa, eto sad, imam već dogovoreno, biti to već rješena stvar. 16.3. se otvara u Tirani drugi međunarodni bienal akvarela, jako velika manifestacija, bez obzira što je Albanija, mi imamo dosta ovako predrasuda, ali jedna vrlo velika i kvalitetna ovoga priredba sa ogromnim brojem sudionika, i to mi drago sam prošao već po drugi puta na žiriranju. Pripremam jednu izložbu ulje na platnu i akvarela za ovu godinu. Da li će to biti za dan grada ili ne, ili ću morati malo pomaknuti, nisam siguran 100%, s obzirom da imam još dobiti neke narudžbe koje moram završiti, ali radim na tome da bude za dan grada. I eto ovoga, jedan veliki magazin svjetski će drugi tjedan me predstaviti na 6 stranica ovoga, moj rad, ali tome ćemo kad izađe van, onda možemo razgovarati ponovo, da. Jedan svjetski magazin na 6 stranica, dobro. 6 stranica mojih. Dobro. Da, to sam mislio, da. 6 stranica vaših, ok, da. Dajte nam, molim vas, javite da to možemo reći. Može. Da možemo kupiti primjerak ovdje u Hrvatskoj? Ja ne znam, valjda će se moći. Imaju online kupnju i tako dalje. Dobro. Koliko vam znači PR? Jel pokušavate doći do sve većeg broja ljudi? Da. Gledajte, meni, mislim, svaki umjetnik zna da je publika i javnost ključ egzistencije. Pogotovo ako želite biti isključivo, znači, umjetnik koji živi svog rada, onda bi vama je nužnost samo promocija. Mm-hmm. Ako ste neko drugo faha i struke, smatram da je to onda nešto loše i smatram nešto što nije dobro, ali u ovom mom poslu je to apsolutna nužnost. Jer vi biti, ovisite o javnom mišljenju. Šta god bilo, jer vi možete biti jako dobar slikar, ali ako javno mišljenje vama loše, to jest niko ne cijeni trenutno vaš rad, znači, bilo je situacija da i, znači, da Van Gogh nije podao nijednu sliku svoju za života, vi de facto ne možete kao takav egzistirati. Recimo, meni je Facebook ovoga došao jako dobro kao besplatan ovoga alat koji je, gdje ste u kontaktu s mnog ljudima koji neće ne bi mogli doći. Mm-hmm. I taj cijeli internet i ta cijela informatička ovog era je u biti mi je došla jako dobro, jer sa minimalnim sredstvima mogu doći do velikog broja ljudi. Mm-hmm. Postoji li kod vas kao umjetnika neki određeni target, neka određena ciljena skupina koje namjenjujete svoje slike? Pa ne bi, ne znam. Ja sam uvijek razmišljao o tome da je moja umjetnost za sve. Uh-huh. I da bi trebalo kroz svoj život postići jedan jezik, znači neverbalni govor, koji bi trebao biti razumljiv dobrom dijelu. Ne može biti svima, to je jasno, s obzirom i na edukaciju i na background i na sve to, da ne možete jednostavno doći do svih. Ali bi trebalo, znači, biti jedan jezik koji je, znači, prihvatljiv, to jest razumljiv svima. To je, ne mogu reći sad točno šta bi to bilo, kako bi to bilo, ali, znači, jedan čista forma, znači jedna prepoznatljiva forma gdje bi svako mogao, znači, reći, gle, to je Krupa, bez da je to nekako izmišljeno. Znači, ljudi vole izmisliti neku formu, to je moje. Ne, ona mora doći spontano kroz vaš rad. Vi se mm-hmm. morate kao takav kristalizirati, a ne reći, evo sad ova plava kocka na, ne znam, na bilom kvadratu, to sam ja. To su gluposti, to nije, to je najobični intelektualni neki projekt, nego vi morate biti autentična osoba koja će biti prepoznana kroz godine rada. Mm-hmm. Eto, to je tako nešto. Rekli bi to jezičari bez buke u komunikacijskom kanalu. Upravo tako. Koja je onda vaša nekako komunikacija, nit vodilja? A pa da, evo, ja sam uvijek volio pristupati stvarima sintezi i sinergiji. To znači da nakon analize vi dođete do sužavanja onih informacija na samo na najbitnije. I ja biti od samog početka, od moje još kad mi deda uče kako crtati raditi, do preko akademije, do studija Japanu i nekog samog istraživanja, ja sam to razvijao. I upravo ta jedna apstraktna kvaliteta koja postoji i u mojim figurativnim radovima, uvijek je ta neka apstraktna forma, ovoga što je biti viša mislena forma, uh-huh. postoji u svemu tome. Ja, to je ono što meni leži prirodno, znači što nisam morao uopće učiti, to mi ide. I ovoga, onda kad sam shvatio da mi to ide, da to ljudi prepoznaju, ja sam to išao graditi. I evo, mogu reći, zadnjih ovoga 3 godine, 4, to ima dosta fini prijem u javnosti, pogotovo izvan Hrvatske. Koliko su Hrvati, odnosno koliko Hrvati uopće imaju oko za sliku u odnosu na ostale zemlje? Da, ne znam, sad mi je to teško reći, jer recimo grad Karlovac je
ja sam, kao što sam rekao, rođen u takvoj obitelji. Znam da je tamo u 70-ima, 80-ima bilo ljudi koji su i volili umjetnost i kupovali su. Znači, postoji jedan običaj za bilo kako prigodu kupiti umjetničko djelo. Uh-huh. I tako se živjelo. Međutim, to je nakon rata nestalo, jel? I promijenila se struktura stanovništva. Ja ne poznam te ljude više, mogu reći. Tako da mi je zajedno teško reći kako oko imaju, jel? Mi se sad upoznajemo. Sad se upoznajemo, ali recimo, mi smo uvijek imali ljudi koji su kvalitetni. To je, mislim, bez danjega, ali koji su bili dobri poznavatelji i upravo oko takvih ljudi se vrtilo uvijek. Uh-huh. A dobar pojedinac uvijek izoliran na neki način. Nikad van masa nije onako nego unutar njih se zdvoji neko koje ima dobro oko, jel? I onda on uputi i skrene ono ostalu većinu. Na samom kraju ove naše današnje emisije, gdje mogu ljudi vidjeti, naši građani i svi ostali u Hrvatskoj, vaše radove i možda uzeti sebi jednoga? Da, pa uvijek možete mene osobno kontaktirati, a drugo, ja dosta objavljam upravo na Facebooku, tamo imam i svoju stranicu i svoj profil i svoju grupu ovoga. Uh-huh. I uvijek trudim se da kad nešto novo napravim da to tamo stavim. Eto, to je tako ovoga. A povremeno imam i u galerijama nekim, ali to nije nešto stalno što bi se mogao reći ovoga. Uh-huh. Pođete tamo i tamo, jel? Uh-huh. Hvala vam na svim ovim informacijama. Mi smo došli do samog kraja naše današnje emisije. Ja se radujem zapravo kada ću vas sljedeći put ugostiti. Hvala vam hvala na vama. Svemu što radite i radujem se vašim i novim radovima. Hvala vam puno, gospodine Krupa. Hvala.